Dobar dan i lijep pozdrav cijenjene gledateljice i poštovani gledatelji. Evo nas na početku još jedne rukometaonice. Nadam se da ste se pripremili za novo ugodno druženje. Evo što vam donosimo u današnjoj rukometaonici. VPD Zagreb pobjedio Kristijanstad, na dobrom je putu izboriti osminu finala Lige prvaka. Donosimo priču o rukometnom klubu Dubrava, trenutačno vodećoj momčadi Premier Lige. I ovaj put donosimo pregled nastupa hrvatskih rukometaša i rukometašica na međunarodnoj sceni. Subota navečer, Arena Zagreb, PPD Zagreb, Kristijanstad. Bili smo tamo i donosimo vam reportažu s te jako bitne utakmice. Jako bitna pobjeda PPD Zagreba protiv Kristijanstada s 26-23, ali hrvatski prvak je tek na pola puta do željenog cilja osmine finala Lige prvaka. Znali su Zagrebaši kako im trebaju pobjede protiv švedskog i slovenskog prvaka u zadnjem kolu za prolazak skupine. Pozitivna stvar je bila što su ovisili o sebi, a sjetite se samo početnih 4 poraza. Švedski prvak imao je iste ambicije. Oni su u Zagreb došli nakon domaćeg poraza od Rajnika Levena s bodom više od hrvatskog prvaka. PPD Zagreb bez Šebetića i Jotića, Horvat je bio u sastavu, ali je bilo upitno koliko može. Početak nervozan, promašivalo se, primali golovi s igračem više. Mandalinić je krenuo s 3 promašaja. No serijom od 4 gola zaredom, Zagreb se prvi put odvaja na 5-2 u 12. minuti. Daleko je kraj, Šveđani se vraćaju u utakmicu i vrlo brzo dolaze do izjednačenja. Zagreb se ipak uspio odvojiti, zahvaljujući Pavloviću koji zabija i izluđuje sedmerce. Realizator dobar sa 7 metara bio je Dobrivoje Marković. Skok je zaustavio nekoliko lopti, šteta za primljeni gol 5 sekundi prije isteka prvoga dijela. Na odmor se odlazi s ipak obećavajući plus 2. Zagreb se početkom nastavka odvojio na 4 razlike, ali je Kristijanstad odgovorio serijom od 4-0 i 20 minuta prije kraja rezultat je ponovno u egalu. Nakon timeouta, PPD Zagreb mijenja obranu na 5-1, nekoliko bitnih Stevanovićevih obrana pa i Mandalinićevih golova. 12 minuta prije kraja hrvatski prvak ima 5 razlike. Do kraja je Kristijanstad uspio smanjiti, ali ne i ugroziti Zagrebu u pobjedu. Završilo je 26-23, Zagrebaši razumljivo zadovoljni. Utakmica koja nam je izuzetno puno značila, znači s ovim nam se otvara praktično vrata prolaska pobjedom protiv Celja u zadnjem kolu i naravno smo izuzetno zadovoljni. Ima do onda još utakmica, ali nadam se da ćemo proći dalje drugi krug. David Miklavčić žestoko se borio. Praktički bez odmora postigao je u 103 pogotka. Ova utakmica je bila jedna od bitnijih u ovoj sezoni. Svaka utakmica sljedeća je najbitnija, ovako ja kažem, tako da veseli smo da smo nešto pobjedili jer možda izgleda i ne pozna se ova ekipa, ali nisu loša igra, brz rukomet, kaznio svaku tvoju grešku, tako da treba i pametno igrati. I kao ste rekli, sad imamo strašan tempo, ja sam tu sam, još neki igrači su malo, možda nisu neki sa rastavnim stanjem da bi mogli odigrati, tako da nas je malo, ali gledaj, borimo se, izdržali smo, umetnički utisak možda nije super, ali što vredi su bodovi. Nismo mi trenutno u situaciji, u sastavu da bi mogli trčiti sa njim. Možemo to, i mi to smo recimo dokazali i sa Celjem, kad nas je bilo malo više, malo smo bili ono, odmorni i to, pa smo mogli trčati sa njim i njima vratiti kao i brzi centar i kontrol to, ali sad danas smo znali da će biti to vrlo teško i zato smo mi igrali svoj tempo, to nam je uspjelo i tu su i bodovi. Igor Vori i u subotu je pokazao koliko je bitan ovaj momčad iz Zagreba. Uz važnu obrambenu rolu, posebice u 5-1 zoni, Vori je s 5 golova bio i najbolji strelac ekipe. Mislim, prije svega psihički teško, da smo znali da porazom smo gotovi. Ono što je najbitnije, to su 2 boda.
sigurno da još jedan put se vidilo da imamo problema u napadu, da nemamo u nekim trenucima nemamo kvalitetne ideje, ali ono što je najbitnije, što sam malo rekao, to su dva boda, pobjeda je tu i sad se treba spremiti za Segred i Celje. Mislim da tek sad slijedi ono najteže. Pametna utakmica u kojoj ste vi nametnuli nekakav svoj ritam, nemate širinu ovog trenutka zbog ozljeda i sigurno da vam nije pasalo jurnjava sa Šveđom. Pa dobro, ja mislim da smo ih, ne znam, u Ligi prvaka koja ekipa da ih je spustila ispod 25 golova, mi smo to uspjeli. I svaka čast, jer oni su ekipa koja od prve do 60. minute vuku u leđa, od brzog centra, polu, kontra, danas smo ih smirili, ono najbitnije. I ono što ih je malo poremetilo, to je posle njihovog time-outa prelaz naš u 5-1, gdje jednostavno više nisu imali ideje, gdje su se izgubili i pribili smo utakmicu jedno onako iskusno kraju i pobjedili, hvala Bogu. Trener Silvio Ivandija razumljivo je bio zadovoljan, iako svjestan kako još ima dosta prostora za poboljšanje u Zagrebovoj igri. Teška je utakmica, vidjeli ste, nismo bili baš opušteni, pogotovo ste bili na vanjskim igračima. Trebali smo biti puno opušteni, toliko odlučni, znači falilo nam je malo to više samopouzdanja sa vanjske linije, ali smo utakmicu cijelu kontrolirali, držali smo prednost. Jedan tren kad smo je izgubili, uspjeli smo se opet nakon timeouta i promjene zone vratiti, znači dići ponovo i igru i rezultat prema gore, tako da kamen mi je pao sa srca, ali neke stvari u igri sigurno želim da izgledaju bolje još. Kakav je uopće bio plan igre? Pa bio je plan da im otupimo protok lopte prema krilu, znači to je u prvom poluvremenu je prošlo par dodavanja i na lijevo krilo, na našu punu zonu, jer stvarno ima izuzetno dobrog šutera sa lijevog i desnog krila. Mislim da to smo jednim dijelom u prvom poluvremenu uspjeli, znači trebali smo brže reagirati još u nekim trenucima u trčanju nazad, znači da ne zabijaju te lagane golove. Na punu našu zonu mi nismo imali toliko velike probleme, možda su nas razbili par puta, ali nisu nam činili u kontinuitetu te probleme, znači više smo mi istiskali, pogotovo kad smo promijenili zonu u 5-1. Znači isto to je bio plan s tom zonom 5-1, da ih onda malo poremetimo u ritmu, što smo na kraju, eto, pokazalo se dobrim, da smo zadnjih, ne znam, 17 minuta odradili sa 5-1 zonom. Naravno, da neke stvari da popravimo, sigurno moramo popraviti, kao na primjer igrač više u napadu, jer opet, kažem, smo imali te probleme sa igračem više, mislim da ćemo to sad vrlo brzo morati djelovati da to ne izgleda više na takav način igrač više. PPD Zagreb u subotu gostuje kod PIK Segeda, a posljednju utakmicu grupne faze igra u areni protiv pivovarne Laško iz Celja. Biće to odlučujući dvoboj za prolazak u osminu finala. Vjerujem da ste se već navikli na pregled nastupa hrvatskih rukometaša i rukometašica u inozemstvu. Nećemo vas onda ni ovaj put razočarati. Pogledajte što je pripremio Marko Šepat. Jako zanimljiv vikend i za nas u Ligi prvaka. U skupini A PSG riješio Schaffhausen s plus 8, a Luka Stepančić zabio je 4 gola. Parižani nastavljaju lov za prvim mjestom, ali dobila i Barcelona, doma plus 3 Flensburg, pa i dalje ima 2 boda više. Zanimljivo, pa i sve dramatičnije, postalo je u borbi za osminu finala. Visla u prošlom kolu srušila Bjeringbro, činilo se da je sve riješeno, no Danci su se vratili senzacionalnom pobjedom kod Kila, 24-21. Legendarni Knudsen zabio je 7, Rasmussen upisao 17 obrana. Kilu nije pomoglo niti 16 obrana Wolfa, kao ni 4 gola Duvnjaka. Brozović i Lacković ostali su bez učinka. Bjeringbro je dakle neočekivanom pobjedom u igri, tim više što je Visla ipak očekivano pala kod Vesprema. Konačno jedna uvjerljiva pobjeda Mađara protiv Poljaka, dugo su ih lomili, na kraju plus 6. Alilović je branio uvodnih 15 minuta, a onda ga je zamijenio Mikler i zaredao serijom obrana. Van sastava ostali su Sulić, Kopljar i ozljeđeni Slišković. Kod Visle 4 od 10 Šime Ivića, dva lijepa gola Tarabokije, a jednom se upisao i Lovro Mihić. U skupini B Vardar je razveselio Zagreb, pobjedivši Celje sa 35-30. Karačić je zabio 5 komada, Čupić 2, Cindrić bez gola. Kod gostiju dobar nastup mladog hrvatskog kružnog napadača Kristijana Bečirija, 4 pogotka iz 5 pokušaja. Vardar je ostao vodeći s bodom više od Levena, koji je još u srijedu doma tjesno dobio Meškov, 25-24. Zanimljivost, Ivan Pešić zabio je gol.
Kielce je potvrdilo treće mjesto s domaćih 28-24 protiv PIK Segeda. 4 gola bez promašaja Manuela Štrleka, vrlo dobar Filip Ivić na golu. Za mađarski sastav 3-3 Obranovića, 2 pogotka Buntića, a Blažević je zaradio jedno isključenje. Derbi osmog kola Lige prvakinja odigran je u Skoplju, gdje je Budućnost nanijela Vardaru prvi sezonski poraz. Zanimljivo, Budućnost je slavila istim rezultatom kojim je Vardar dobio njih u Podgorici, 31-28. Vardara poraza nije uspjela spasiti niti standardno dobra Andreja Penezić, ovoga puta 6 pogodaka. Gošće je predvodila nezaustavljiva Katarina Bulatović s čak 14 golova, dok je naša Marta Batinović bila vrlo dobra s 10 obrana. Bukurešt, još jedne naše vratarke, Jelene Grubišić, poražen je kod Larvika, 35-33, dok je Krim doma doživio katastrofu od Džera, minus 17. Za slovenski sastav 2 gola Vesne Milanović-Litre, a 1 Anete Benko. U njemačkoj Bundesligi tijekom tjedna pobjede vodećeg dvojca, Flensburga i Kiela. Leven je, kao što smo rekli, igrao Ligu prvaka, pa u prvenstvu sada ima 2 utakmice manjka. Flensburg je riješio Hanover s 5 razlike, a Kiel s 30-28 bio bolji od Melsungena. Lakše je to riješio Kiel nego što rezultat možda sugerira. Duvnjak je zabio 4 puta, Brozović ostao bez gola, a Lacković van zapisnika. Kod Melsungena i dalje nema Marina Marića, a spomenimo sjajni 9 pogodaka Momira Rnića. Spomenimo i 3 gola Željka Muse u uvjerljivi 26-18 Magdeburga kod Veclara, a na nezgodnom gostovanju kod Gepingena slavio i Fikse Berlin, plus 4. Igrali su Jakov Gojom te Krešimir Kozina, koji je zabio jedan pogodak. U Francuskoj se igrao kup i dogodilo veliko iznenađenje. Montpellier izbacio PSG u osmini finala usred Pariza. Gosti su bogate Parižane slomili u posljednjih 15 minuta za velikih plus 6, 34-28. Stepančić se niti jednom nije upisao u strijelce. Inače, podsjetimo da je Montpellier lani dobio PSG u finalu oba kupa, nacionalnog i Liga. Nantes će biti najveća prijetnja Montpellier u namjeri da obrani kup. Druga momčad Lige bila je sigurna kod drugoligaša Dijona uz 5 golova Jerka Matulića. U četvrtfinalu će Nantes igrati protiv Kreteila, za kojeg brani naš Mate Šunjić. S drugoligašem je igrao i Dunkirk i dobio uz neke muke. Marko Mamić bio na poštedi. U posljednjih 8 francuskog kupa redom su prvoligaši, pa tako i Chambéry, koji se tamo plasirao uvjerljivo protiv Celesta uz 3 gola nekadašnjeg reprezentativca Damira Bičanića. Ne može se reći da su hit u prvenstvu rukometaša jer njihov razvoj je kontinuiran. Već više od 15 godina su u društvu najboljih. Rukometni klub Dubrava uvjerljivo je vodeća momčad Premier lige. Dubrava je uvjerljivo vodeća momčad Premier lige. Za sve koji podrobnije prate domaću ligu, to nije iznenađenje, jer klub iz istočnog dijela Zagreba kvalitetno radi i razvija se dugi niz godina. Priča o rukometu u Dubravi počinje u veljači 1953. od gospodina Tomislava Gale. Početak je bio na Lešu, krenulo se iz zagrebačke zone. Klub nosi veliki broj entuzijasta, posebice 70. godina, kada su zbog financijske krize bili pred gašenjem. Uspon počinje od osnutka samostalne Republike Hrvatske, prvo ulaze u prvu B, a zatim 2001. godine, kada je trener bio Viktor Zovko, i u najviši rang hrvatskog rukometa, gdje su ostali do danas, što potvrđuje i predsjednik rukometnog kluba Dubrove Dražen Žunac. To je jedna stvar na koju smo jako ponosni. Evo, već smo toliko puno godina u velikom razredu i iz godine u godine smo sve bolje. Što nije lako u današnje vrijeme, sa današnjom ekonomijom, sa ovakvim zakonom o sportu, o priljevu novaca koji je sve tanji i tanji, gdje je sve teže naći donatore i sponzore. Evo, mi plivamo i dalje jako dobro. Zadnjih 5-6 sezona klub je stalno u Ligi za prvaka. Dosta je reprezentativaca prošlo kroz Dubravu. Štrlek, Horvat, braća Valčić, Pavlović, Jotić, Kovačević. Nekako ih se uvijek smatralo kvartovskim klubom. Ili su ipak nešto više? Jesmo kvartovski klub i dalje. S tim se ponosimo. Da pokažemo da Dubrava, znači da Zagreb postoji i dalje od Zoološkog vrta i od tvornice Kraš, da se nešto dešava u onom dijelu grada. Mi smo trenutno, odnosno zadnjih par godina, najjači brend Dubrave. Ne samo sportski, nego inače. Znači, ono što rukometni klub Dubrava radi, mislim da je to prava stvar i da bi se mnogi mogli ugledati na nas. Ovo sad šire od kvartovskog, jesmo i to,
jer nam dolazi dosta igrača i sa strane, dolazi nam mladih igrača sa strane, znači kod nas u mlađim dobnim skupinama treniraju i dečki iz Prečkoga, Strešnjevke, što prije baš nije bilo zamislivo. Povezanost je bila malo drugačija nego danas, ali evo, dobivamo igrače u mlađim dobnim skupinama sa svih strana. Jako bitna stvar u razvoju kluba bila je izgradnja dvorane. Da, dvorana, bez nje se ne može. Dvorana u Dubravi je naš dom, dijelimo ju sa još nekoliko sportskih klubova, ali bez takve institucije mi ne bi mogli postići sve ovo što smo postigli. Mi ne treniramo samo u dvorani, sportskoj dvorani Dubrava, mi imamo jako puno mladih, mi imamo oko 200 djece u našem klubu, što u mlađim dobnim sekcijama, što u školama rukometa. Trenizi se obavljaju po osnovnim školama. Mi treniramo u osnovnoj školi Jelkovec, treniramo u osnovnoj školi Zagorka u Dubravi, na Šumarskom fakultetu, osnovna škola Markuševac, AB Šimić. Znači nismo locirani samo na športsku dvoranu Dubrava, jer tamo imamo određeni broj sati koji nam najviše koristi za seniorske treninge i za natjecanja. Aktualni trenutak je vrlo lijep za rukometni klub Dubravu. Prvi su u Premier ligi, u čemu je tajna uspjeha, odgonetnuće trener Davor Rokavec. Imamo, ja bih rekao, poslije Zagreba i Nexea najveći roster, jer imamo 16 igrača koji su u zapisniku, svi podjednako mogu igrati i baš to i koristimo, jer vršimo rotacije dosta često, tako da bi držali visok intenzitet, visok ritam i zapravo je to naša najveća prednost i mislim da je to ključ zašto smo trenutno prvi, kako vi kažete, uvjerljivo. U Premier ligi Dubrava ima 9 pobjeda i samo jedan poraz. Je bilo najteže, a opet protiv koga su igrali lakše od očekivanog. Recimo Zamet smo očekivali da će pružati veći, jači otpor, ali baš ovo što sam napomenuo, znači uspjeli smo i slomiti ritmom. Oni su na početku dobro parirali, međutim u jednom trenutku kad smo mi, ajmo to tako reći, namirisali krv, samo smo se odlijepili i ta se utakmica prelomila već do kraja prvog poluvremena i onda je drugo poluvrijeme bilo samo stvar formalnosti. A opet s druge strane, sad gostovanje u Varaždinu, mislim da je neko spomenuo da 7 godina se nije tamo pobjedilo. Uspjeli smo mi to prošli vikend. Stvarno jedna prava utakmica gdje je bilo puno izmjena rezultatskih i gdje je ta mlada momčad Varaždina izvrsna i oni su recimo uspjeli, što sam se ja osobno malo iznenadio, uspjeli su držati taj ritam naš i čak su u jednom trenutku utakmice i nametnuli svoj ritam, ali smo mi uspjeli malo to iskontrolirati i na kraju preokrenuti u svoju korist. U momčad ima nekoliko jako dobrih igrača. Tko je ipak glavna snaga Dubrave? A Dubrava je zapravo spoj nekakvog mladosti i iskustva. Mi imamo u igračkom kadru, ja bih rekao 80%, ako ne više, igrača koji su prošli kroz nekakve nacionalne selekcije, da li u mlađim dobnim kategorijama, neki su upisali nastupe u seniorskim reprezentacijama, recimo Antonio Kovačević ima broncu sa Europskog prvenstva u Poljskoj. Znači ima tu svega pomalo i svi su oni jedna kompaktna cjelina koja stvarno funkcionira dobro. Ja bih možda po mom ukusu volio da je ta obrana malo kompaktnija, čvršća, ali oni su toliko dominantni u napadu, da zapravo onda malo, ajmo to tako reći, zaboravljaju se u obrani, pa kad to još ispravimo, onda ćemo imati pravo reći da možemo konkurirati i jednom Nexeu, pa čak možda se boriti i sa Zagrebom, ne naravno da ih pobjedimo, ali kad bih morao izdvojiti nekoga, posebno rekao bih da je to Kević, on je stvarno profesionalac u svakom smislu riječi, taj čovjek je ono, I tata na njima na terenu, ovim mlađima, jer ih usmjerava i to, a i on je taj koji se zna kad najviše treba da će preuzeti odgovornost i obično riješiti našu korist. Koje su želje, ambicije momčadi? Mi smo se, ajmo to tako reći, interno dogovorili, iako niko nam ne stavlja nekakav teret na pleća, sada mi to moramo napraviti. Pokušali bismo završiti prvi ovaj regularni dio sezone, onda u onoj ligi za prvaka, pokušali bi završiti na trećem mjestu, što do sad nikad nije Dubrava uspjela. I u toj borbi pokušati se, ajmo to tako reći, potući sa Nexeom, da vidimo gdje smo, šta smo, a ako nas kuglice u ždrijebu za kup posluže i budemo imali sreće, probali bismo opet doći do finala kupa
što je bilo jel, prije par godina, isto veliki uspjeh klubski. Znači to bi bio jedan šlag na sasvim uspješnu sezonu. Prva momčad igra dobro, mlađe kategorije su prepune talentirane djece. Dubrava postaje sve bitniji čimbenik u hrvatskom rukometu. Logično, nameće se evropski iskorak, ali, kako kaže predsjednik kluba, dosta se toga mora posložiti. Mi se prvo moramo zaštititi od odlaska igrača. Znači, pojavljuju se klubovi, menadžeri koji nude veće novce nego što može ponuditi Dubrava. Neki, naravno, mladi igrači željeno dokazivanje u Europi što prije, ne samo zbog finansijske situacije, nego zbog spojeve igračke prosperiteta. Evo, nama se desilo usred sezone da nam je otišao trener Horvat, Cveba Horvat nam je otišao. Mi smo se na sreću uspjeli unutar kluba konsolidirati i iz svog kadra smo stavili trenera Rokavca i Mlinarića da u paru vode dalje do kraja sezone, a možda i dalje vidjet ćemo rukometni klub Dubravu. A Evropa da, igrali smo prije par sezona Evropu, u prvom kolu smo naletili na Varaždin, ispali smo od Varaždina. Sada igramo puno jači i bolji rukomet i ja se nadam da ako ćemo uspjeti osvojiti treće mjesto u Ligi za prvaka, da je onda taj iskorak je tu. Znači moramo složiti financijsku konstrukciju i probati dogurati što dalje u Europskom kupu. To je što se tiče Europe na ovaj način, a svi nas pitaju sad šta je sa SEHA Ligom. Mislim da je SEHA Liga predaleko za nas, ali nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Nek se nađe pravi sponzor, nek se mi posložimo još malo, sve je moguće. Vrlo dobru, uzbudljivu utakmicu odigrali su Dubrava i Poreč. Zaista pravi derbi kojeg je gostujuća momčad bolje otvorila. Imao je Poreč 4 razlike, utakmica se u prvome dijelu odvijela prema zamislima gostiju. Do odmora Dubrava ipak smanjila na 16-14. Veprovi agresivni u nastavku, do izjednačenja dolaze u 41. minuti, a ubrzo i do prednosti koja je bila najviše plus 3 u 53. Završnicu je bolje odigrao Poreč koji je u posljednje dvije minute nadoknadio dva gola manjka. Pogodak za konačni 29-29 postigao je Petar Medić izravno iz deveterca za veliki bod Porečana. Baš Medić je bio najbolji strelac gostiju s 10 golova, Moreno Car imao je 11 obrana. Kao i obično, Janko Kević najbolji kod Dubrava, 11 pogodaka, a Igor Totić obranio je 13 lopti. Derbi 13. kola Premier lige Dubrava-Poreč završio je bez pobjednika. Metalac je pomalo neočekivano osvojio bod protiv Varaždina, Gorica pobjedila Spačvu. Umag je preokretom u nastavku slavio kod Rudara, a Ribola pobjedila Zamet. Dubrava je zadržala prvo mjesto, Umag se probio na drugo, Gorica na četvrto. Na dnu se Metalac i Ribola približavaju Rudaru. U 14. kolu prvenstva rukometašica Koka je namučila Podravku. Lokomotiva lako došla do bodova u Splitu. Važne pobjede Sesveta, Zameta, Bjelovara, a do gostujućih bodova došli su i Trešnjevka i Zrinski. Podravka i dalje s maksimalnim učinkom pratio Lokomotiva. Koka i Sesvete bodovno izjednačene. Zamet odmah do njih. Nema promjena ni na dnu. Osijek i Dalmatinka su na posljednjim pozicijama. Određeni su parovi četvrtfinala kupa. Najzanimljiviji par kod rukometaša je Umag Dubrava. PPD Zagreb, Nekse i Varaždin ne bi trebali imati problema. Četvrtfinala kupa na rasporedu je 15. ožujka. Žrijeb je spojio dvije naše najbolje ekipe već u četvrtfinalu. Zanimljivo će biti u Dugom Selu i Rijeci, a Koka je favorit protiv Trešnjevke. Stigli smo do kraja današnjeg druženja sa rukometaonicom. Hvala vam što ste i ovaj put bili s nama. Vjerujemo da ćete biti i sljedeći put. Do nove rukometaonice, uživajte u rukometu.